Počeo je veliki izbor portala gradonačelnik.hr za najljepši advent u Hrvatskoj. Novi projekt kojega po uzoru na njihov super uspješni i popularni izbor za najljepši vrtić ove godine prvi puta provode na službenoj Facebook stranici. Za izbor za najljepši advent prijavljena su 33 grada i 4 općine, među kojima su Labinska Božićna bajka i advent Poreč. U Labinu je uz kulise obojanih fasada i romantične trgove i ulice Labinskog starog grada ove godine posebno ugodno bilo i adventsko osvjetljenje, te brojne rukom slikane dekoracije labinske likovne umjetnice Alide Blašković-Koroljević. Ponuda kućice i štandova od gastro i ugostiteljske do lokalnih vinara, od labinskih humanitarnih udruga do tradicionalne božićne humanitarne lutrije, pridonili su živosti i veselom žamoru na ulicama labinske starogradske jezgre. Prigodna glazba mogla se čuti kroz cijeli dan na Titovom trgu, Torionu, u ulici 1. Maja te na Starom trgu. U izbor portala gradonačelnik.hr uključilo se i ovogodišnje izdanje Adventa Poreč, koje karakteriziraju, kako navode iz grada Poreča, šarmantnost trga u srcu staroga grada, odlična atmosfera i bogat program. Porečki advent je još prije 6 godina inspirirao mnoge zimske manifestacije u Istri, za što je nagrađen i zlatnom kozom turističke zajednice Istarske županije. S portala gradonačelnik.hr ističu zahvalnost svim prijavljenima, a svaki mail i svaka prijava sa fotografijama advenata koji su pristizali na njihovu adresu izazivali su novo oduševljenje i radost, te iznova davali potvrdu vrijednosti i atraktivnosti ovog projekta. Ovo nije stručni izbor ili ocjena koji je advent najljepši, već kao i uvijek kada su u pitanju vox populi izbori, pobjeda uvelike ovisi o emocijama i privrženosti ljudi prema svom gradu ili općini, te snazi same zajednice. Pravila glasanja za najljepši advent su jednostavna. Na Facebook stranici gradonačelnik.hr abecednim redom objavljene su slike advenata. Broje se i priznaju lajkovi na glavnu objavu sa slikama adventa i to samo na službenoj Facebook stranici gradonačelnik.hr, ne i na šeranim objavama. Glasovanje traje do 12. siječnja u ponoć, a pobjednike će proglasiti u dvije kategorije, kategoriji gradova i kategoriji općina.